piše u Njemačkoj, u Sloveniji, da su se nekakvi slovenski učenici, pa potom i Njemci, zarazili na Zrću. E vidite, dragi moji, drage moje, posljedica je to nelegalnog djelovanja kriznog stožera kojeg niko nije nigdje izglasao i odabrao, a oni svejedno upravljaju našim životima i to selektivno. Dakle, kad nekome treba podilaziti ili iza dupe, onda to rade, a gaze stoku sitnog zuba. Naravno, na pagu je vrte se milijuni eura, vlasnici razno raznih koncesija na plaže i birtije na tim plažama su koje kakvi hrvatski tajkunčići, mafijašići, pravomoćno osuđeni i tako dalje i tako dalje. I njima se naravno mora podilaziti. Nama se ne mora podilaziti, nas se može gaziti, pišati po nama, vrijeđati, smijemo biti nezaposleni, smijemo dobivati stotine tisuća ovrha koje će nas ubiti u pojam. E vidite, e moj narode, jel tako se to kaže, e moj narode, ako si ti to tako htio, onda kusaj svoja govna. Jesi potrčao na izbore, jesi izabrao to što si izabrao i imaš si onda to što si imaš. Dakle, imaš si državu apsolutnog bezakonja u kojem pojedinci, dakle tajkunčići, mafijašići i slični nasilnici, rade što hoće i ubijaju u pojam hrvatski narod. Stotine tisuća ljudi je otišlo i stotine tisuća ljudi se sprema otići u inozemstvo zato što ovdje nemaju budućnosti, zato što ovdje nemaju perspektive, zato što ovdje nema mjesta za njih. Jer mjesta mora biti za tajkunčiće, mafijašiće, političarčiće, dakle sve one koje kao uši žive na tijelu ovog naroda. To nisu ljudi koji su nama omogućili da mi imamo tvornice u kojima ćemo raditi, primati plaće, spremati si sa strane novac, kao što se to radi. Pa čak i neki taksist u Švicarskoj, jedva pismeni, voza taksi, pa kaže da 670 eura mjesečno spremi na stranu, što znači da u 10 mjeseci 6.700 eura spremi na stranu, a onda računajte puta 20, puta 30, a 32 godine je tamo i on će sebi spremiti jedan fini, normalan novac za život. I neće se tresti od toga može li platiti struju, može li platiti odvoz smeća, hoće li dobiti milijardu ovrha zato što nema za platiti smeće, neće mu tamo iz odvjetničkih ureda nekakvih debelih masončina slati ovrhe zato što nije platio RTV pretplatu. E, dakle, moj narode, još jednom kažem, ako si to htio, onda izvoli. Ako si htio laž, pa sad, kad su svi napisali kako je na Zrću korona i sranje, sad lažemo da to nije tako. Da su se oni možda zarazili pa već zaraženi došli. Nemojte srati. Nemojte srat više, leba vam, prestanite nas lagati, nacrtane vas ne možemo vidjeti, pohapsit ćemo vas, sudit ćemo vam zbog veleizdaje, zbog laži, zbog toga što ste ovu zemlju doveli u potpuno siromaštvo.